Kako je Feller uopće počeo s upravo teorijom vjerojatnosti? Moglo bi se kazati da je teorija vjerojatnosti do otprilike 1933. godine bila u pelenama, moglo bi se tako reći, i nedostaje je jedan znanstveni temelj i taj se temelj pojavio upravo u to vrijeme i Feller je vidio da je to jedno područje koje je za matematiku iznimno interesantno, a pogotovo važno za primjene. To je dakle bio jedan smjer koji je na neki način izgradio jednu veliku granu matematike koja do tada nije imala istaknuti status, više je to bilo ovako na razini igre slučajnih igara, međutim od tog časa se vidjelo u raznim smjerovima prema biologiji, prema drugim granama matematike, a pogotovo prema računalstvu, da su vjerojatnosne metode iznimno važne. Danas možemo kazati da su računala toliko složenih aspekata da ih ne možete u detalje analizirati, nego ih vrlo često stohastički analizirate. Ista stvar je i sa životom, ponašanjem ljudi, zajednica, pa ne samo ljudskih, nego i raznih drugih živih zajednica. Teorija vjerojatnosti u sva ta područja ulazi i nastoji razumjeti evolucijske statističke zakonitosti oko kojih je Feller dao najznačajnije doprinose. I u čemu je konkretno njegov doprinos? Pa njegov doprinos je u takozvanom centralnom graničnom teoremu. To je dosta teško objasniti, međutim to je na neki način vjerojatnosno opisivanje velikog broja uzoraka, zatim kasnije evolucija i opis evolucije uz pomoć takozvanih diferencijalnih jednadžaba, dakle pokušaj da se evolucija sustava matematički opiše i to su razni procesi, takozvani Markovi procesi evolucijski, koji i danas su vrlo važni u području matematike i u primjenama. Feller, ja mislim da je na jedan način i vratio dobre uzuse u prezentiranju znanstvenih dostignuća kakvi su postojali prije 50-60 godina. Naime, u jednom međurazdoblju je nastao jedan trend previše formalnog priopćavanja rezultata koji je bio jednostavno odbojan pa čak i unutar matematičke struke. I zadnjih možda 10 ili 20 godina jedan trend da se tome stane na kraj, to jest da se i za djecu i za odrasle matematička materija na jedan ležeran i pristupačan način izlaže, jer to je vrlo lijepa problematika i zašto od nje raditi bauk. Vjerojatno je bio razlog i problem u tome što se previše brzo htjelo doći do opipljivih rezultata, a čitajući Fellerovu knjigu vidite da on nije u žurbi, da se on stvarno brine o čitatelju. Nakon Njemačke i skandinavskih sveučilišta, Fellerov dom 1939. postaju Sjedinjene Američke Države. Kao i s odlaskom brojnih drugih vrhunskih znanstvenika židovskog porijekla, Europa je izgubila strahovito puno, a Sjedinjene Američke Države dobile najbriljantniju inteligenciju svijeta. Feller se tamo ranih 50-ih imao prilike susretati s Albertom Einsteinom i prema iskazu obitelji njih dvojica su bila u prijateljskim odnosima. Unatoč razlici od gotovo 30 godina, njih dvojica su se dobro razumjela. Feller je volio raspravljati svoje dileme s kolegama. Evo jedne anegdote sa sveučilišta. Feller i profesor Salomon Bochner imali su svaki svoj ured na krajevima prvog kata. Bochnerov ured je bio pored desnog ugla kad se uđe u zgradu, a Fellerov pored sljedećeg ugla u nizu. Često bi se njih dvojica našla u predvorju, nakon iznenadnog telefonskog poziva jedan drugome, žetajući uokolo uvijek u smjeru kazaljka na satu, koji put u vrlo živahnim diskusijama. Nakon 3 kruga iscrpili bi svoje međusobne komentare i vratili bi se svojim sobama. To je bio stvarno smiješan i čest prizor. Ima i jedna zgodna podudarnost, slučajna ili ne. Naime, on je bio profesor na sveučilištu u Princetonu, to je jedno od najvećih američkih sveučilišta, pa i svjetskih. I zamislite, ulica u Princetonu u kojoj on živio
zvala se i zove se danas Random Street, to znači slučajna ulica. Ja pomišljam, je li naziv te ulice dan zapravo već za njegova života njemu u čast. Nisam to još uspio ustanoviti, ali slutim da bi to bilo moguće. Bilo kako bilo, sigurno je da je William Feller itekako ostavio traga. Mlađi znanstvenici rado navode njegovo ime kao ime svoga mentora pri napredovanju, čak i jedan asteroid nosi njegovo ime. Pa zatim Fellerov potencijal, Fellerov proces, Kolmogorov-Fellerova jednadžba u teoriji vjerojatnosti. Jeste li znali da oko 150 matematičkih pojmova ima sadržano njegovo ime? Ima naravno i puno poznatijih matematičara od Fellera, kao što su Gauss, Euler i drugi. Međutim, ne znam je li recimo za tu dvojicu ili neke druge matematičare toliki broj naziva u matematici nastao kao što je slučaj sa Fellerovom. I te nazive se i danas rabe. I možda ako smijem spomenuti, uskoro bi trebala biti i objavljena prva monografija sa životopisom Fellera, koju sam pripremao zadnje 3 godine i koja bi uskoro trebala biti objavljena u Zagrebu dvojezično na hrvatskom i engleskom jeziku. To će biti knjiga o matematičaru za nematematičara. Gledajući njegove fotografije, stječete dojam da se radi o čovjeku neopterećenom svim znanjem koje ima, svim jezicima koje govori i značenjem koji zauzima. Doima se kao čovjek živahan i vedar, otvoren prema svemu, kao da se neprestano igra. Svjedoci, njegovi kolege, poznati matematičari, kažu da je on do praktički zadnjih dana, do same smrti, zadržao nevjerojatnu svježinu duha. Znači on ih je zabavljao u vrijeme kada je on zapravo umirao. Da je tomu zaista bilo tako, svjedoče i ljudi koji su ga imali prilike poznavati, potvrđuje profesor dr. Darko Žubrinić sa Zavoda za primijenjenu matematiku Fakulteta elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu. Akademik Silvije Mardešić je i napisao jedan predivan prikaz o Felleru. Feller je bio i na Zagrebačkom sveučilištu 50. godina u 3 ili 4 navrata, pa je u zgradi akademije kao član dopisnik u prigodi da izloži najnovije rezultate svojih istraživanja. I zanimljivo je da je na tom predavanju održanom u Zagrebu bio i pokojni Vladimir Davide. On se čak sjećao nekih formula i bio u stanju točno reproducirati što je Feller pisao. Davide je tada bio vrlo mlad, 50 godina. Pričao je da je Feller bio fascinantan predavač i da je publika s jako velikim zanimanjem pratila to predavanje. Predavanje je bilo na hrvatskom jeziku. Nije bilo neke anegdote zgodne, kratke? Evo jedna kratka anegdota iz 50. godina. Njegova supruga Klara Nielsen, dankinja, vrlo lijepa i šarmantna žena, matematičarka, njegova bivša studentica, imala je jedan problem u stanu kojeg je trebalo riješiti naravno zajedno sa svojim suprugom. A to je bio problem kako jedan veliki stol provući kroz vrata u jednu drugu prostoriju. I sad njihovi zajednički pokušaji nisu odmah urodili plodom i Feller je rezigniran sjeo za stol i počeo na komadu papira crtati i skicirati kako bi taj stol se mogao provući kroz vrata. Znači on ga je pokušao riješiti kao matematički problem. Međutim, žena je kroz 5 minuta sama, bez njegove pomoći, uspjela provući taj stol kroz vrata. A Feller kaže da je u međuvremenu uspio dokazati da se stol ne može provući kroz vrata. Znači, njegov dokaz je bio pogrešan. Evo, to je dokaz da matematičari isto griješe. Poštovani slušatelji, na kraju emisije Divni novi svijet danas vas još samo pozdravljaju Tomislav Mikulin, Šimun Miloš i Nives Nedved. Hvala vam i do slušanja.